potrudit ću se. Dakle, dobro jutro. Evo, Dubrovniku je desetak stupnjeva, jako je toplo, svanulo je sunce i pravo je vrijeme da se sila s nama probudi. Znate li vi što je to javna tajna? Javna tajna kad se već 4 mjeseca traju pripreme i svi znaju da se Dubrovniku snima Star Wars, ali to producenti uporno skrivaju i tvrde da se Dubrovniku snima film naziva Space Bear. Znate kako je Dubrovnik izgleda na dalekoj galaksiji? Pa evo pogledajte kako će Dubrovnik zapravo izgledati kad se presoli par galaksije dalje. Nakon prošlotjedne prove, Dubrovnik će se danas prvi put zatvoriti. Od 8 dana snimanja, točnije 8 noći snimanja, Dubrovnik će biti zatvoren njih 7. Evo, scenografija je tu. Dakle, Dubrovnik je preselio neku daleku galaksiju, ali zadržao svoje prepoznatljivo lice. A možda će i prvi puta neki dijelovi Dubrovnika biti potpuno onaki u filmu, kakvi su i u stvarnosti, tipa Knežev dvor koji se preuredio, ali je zapravo preuredio za snimanje, ali je zapravo zadržao sve svoje poznate konture. Ova scenografija na Stradunu, zbog kojeg se večeras i zatvara sve, zatvorila je dio dubrovačkih lokala. Ipak, svi dubrovački trgovci, zlatari, ugostitelji neće ostati praznih ruku jer su primili i naknadu zato što su im zatvoreni lokali od 5 do prilike 15.000 kuna. Na Stradunu je sve u znaku velikih mjera osiguranja. Evo, ovdje su i trenutačno sada stoji osiguranje. Na svakoj od ovih poprečnih ulica staće neko ko će čuvati ljude da slučajno ne bi dolazili na set. A kako neslužbeno doznajemo, postavljene su i mjere zaštite protiv snimanja dronova. Naime, prilikom snimanja posljednjih filma Star Wars, jedna od fotografija sa seta je izašla vanka upravo preko dronova i sada producenti rade sve da se to ne bi dogodilo. Pripreme traju 4 mjeseca. Ovdje je bilo 3 do 4 tisuće noćenja u ovim zimskim mjesecima. To su tako te turističke brojke. I otprilike se trošak procjenjuje na nekih 36 milijuna kuna koje će se potrošiti za ovo vrijeme snimanja. Ali zarada će biti puno veća. Dakle, brojni fanovi od kojih su nekad već sada došli. Evo ovdje s nama je Diego. Diego je iz Meksika. Yeah, I come from Mexico. Yeah, and I just found out that they were gonna film the Star Wars film here. I was here 2 days ago. Then I went to Kotor in Montenegro. But then I met these two girls from Canada and from Taiwan. And then we just decided yesterday to take a taxi here. And so we took it at 4:30 in the morning. Yeah. And now we're here and we're seeing all the movement and it's amazing. Evo, Diego kaže da je, dakle, došao u Dubrovnik radi snimanja Star Warsa, putio se u Kotor, tamo je našao još 2 svoje prijateljice iz ostalih dijelova svijeta i vratili su se u Dubrovnik. How long will you stay in Dubrovnik? Probably just for today, but I don't really have a concrete plan. And neither do them. We'll see. Was it Dubrovnik too far away for coming because of the Star Wars? Was it far away? I was already traveling around here, so it was just perfect. And it's just 2.5 hours from Kotor. So it's worth it to see everything around. It's amazing. Evo, govore da su došli radi Star Wars. Mislim, svakako bi vjerojatno došli Dubrovnik, ali ovo je još jedan dodatni razlog da malo duže ostanu. Jedna lasta ne čini proljeće, ali ovo 3 turista svakako čini najavu onih velikih navalija turističkih koje bi nam mogao Star Wars donijeti.